Nogometaši Žminja su u novu prvenstvenu sezonu ušli kao četvrtoligaši. U nacionalni rang vratili su se pod vodstvom trenera Manuela Pamića nakon 10 sezona izbivanja, te čvrsto odlučili zasukati rukave i hrabro se uhvatiti u koštac s nekim novim izazovima. Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a vi gledate televiziju Žminj. Četvrta liga nogometnog središta Rijeka novi je dom seniora nogometnog kluba Žminj, kluba bogate tradicije i povijesti, a kojim su se ovi nogometaši marljivo posvetili. Gospodine Pamić, koliko vam znači ovaj uspjeh vaših nogometaša? Pa je, liga više, naravno, zadovoljni su, to je i za nas samo klub, za zajednicu, sve. Govorimo o stepenicu više, tako da smo svi zadovoljni. Evo, dobili smo priliku i to smo, i ja se nadam da ćemo iskoristiti. Kako je izgledao taj put do četvrte lige? Pa igrali smo tu županijsku prvu i evo, igrali smo i dobili smo mogućnost. Do samog kraja smo se borili za prvaka. Što planirate za dalje? Gledajte ovu djecu. Pred nama je ovaj budućnost da razvijamo mladež, djecu i da je klub stabilan. Evo, to je bez ikakvih prioriteta, to nam je jedno dvije, tri ove stvari koje se držimo i koji njegujemo, bismo rekli. Seniori kluba ostvarili su velik uspjeh. Ipak, gospodine Orbanić, ne i povijesno najveći. Nije, ovaj klub je bilježi i bolje i veće uspjehe od ovog ulaska u četvrtu HNL. Klub je početkom 2000-ih se takmičio u drugoj HNL jedinstvenoj dvije godine i dugi niz godina u trećoj HNL. Bili smo u saveznom rangu punih 18 godina, od 1994. pa do 2012. Je li vas to iznenadilo? Pa nije, jer smo se potajno svi skupa nadali i željeli taj povratak i mislim da smo ga i zaslužili. Nogometni klub Žminj bilježi brojne uspjehe na raznim natjecanjima tijekom godina, čemu svjedoče i klubske police koje se svijaju pod težinom trofeja. Gospodine Božac, kad je klub osnovan i koje uzraste trenutno imate? Nogometni klub Žminj postoji više od 50 godina. Imamo uzraste školu nogometa do 7 godina, imamo selekciju do 9 godina, imamo selekciju do 10 godina, 11 godina, selekciju do 13, 15, 18, seniore i veterane. Zvuči kao da imate puno članova. Imamo preko 160 članova u klubu i primamo evo nove članove. Znači, dolaze na trening, mogu pogledati trening, mogu mu se javiti trenerima, mogu se javiti nama u upravi i dobrodošli su svi. Za nogomet, dakle, uvijek ima interesa. Imamo sreću da u općini Žminj imamo puno djece i okolne općine dolaze u Žminj trenirati. A važno je i da imaju gdje. Gospodine Orbanić, kako ste zadovoljni uvjetima? Pa uvjeti su odlični za sada. Imamo dva nogometna terena, imamo prateće objekte koji su malo dotrajali, ali s obzirom da znamo da postoji projekat već za novo, ne igralište, nego stadion, tako da veselimo se da će uskoro, nadamo se, krenuti radovi po tom pitanju. Novi će kapaciteti jednog dana i itekako razveseliti sve članove ovog žminjskog kluba, a koji će do tada nastaviti trenirati jednako smjerno kao i do sada, otvarajući vrata možda i nekim novim, više ligaškim izazovima.